Pozdrav ljudi, nisam dugo snimao pa valjda mi niste zaboravili. Evo danas ćemo opet igrati Mind Z. Ako ste gledali prošlu epizodu od Mind Z-a, onda znate da se nalazimo u onom glavnom hodniku. Samo što je ovo sad malo izmijenjeno, bolje je uređeno. Malo vidite u krug kako to izgleda. Ovo je prolog bilo na američkim serverima, u američkom hodniku, tako napravljeno, sad je i na europskom. Samo što ću ja sad igrati na američkom serveru. To što želim da igram ispočetka, da vidite gdje idem sakupljati stvari, da vidite neke trikove koje ja koristim, da vidite mjesta na koje idem. Što ti radiš gore? Da vidite mjesta gdje ja idem, a na europskom serveru već imam full željezni oklop, imam enchantane stvari, pa nije fora onda igrati kad ne znate kako sam došao do toga. Ovo je sada na 1.5 verziji, to je najnovija verzija Minecrafta, ako se pitate. I napravili su da možemo brzo trčati ovdje. Puno brže. I ovo mi je najbolji dio od ovoga hodnika, da mogu ovako skakat. Kao da me ispali iz topa. To mi se sviđa. A možete vidjeti da na američkim serverima ima puno, puno više. Zapravo, u američkom hodnikovom ima puno, puno više servera. A pošto igram na europskom prvom serveru, onda ću igrati ovdje na prvom serveru. Ovdje ima 8 igrača, ovdje sam 3, sad je 10. Idemo na ovaj. Ovo vam je mjesto već poznato. Dobro, nema baš previše igrača, bit će dobro za igrati. I sad, ovo mi je najteži dio u MindZ-u. Kad se spavnam negdje daleko, daleko od mjesta gdje ja želim ići. Daj sad da vidimo gdje ću se spavnati. I... dosta je daleko, nisam baš planirao ovdje. Htio sam otići do sela zvanog Jouten. To je moja inače uobičajena ruta. Tamo imam puno stvari u blizini i odlično, šta je ovo? Ovo je Grimdale. Znači, spavnao sam se kod Grimdale-a. Da. Dobra, i nije to toliko loše. Odmah sam u zgradi, još ako nema puno igrača ovdje, mogao bih sakupiti dosta dobrih stvari. Recimo, hrane mi je uvijek potrebno na početku. Ovoga puta ću nastojati preživjeti puno, puno duže nego u prošloj epizodi. A šta ti radiš na drvetu? Pa ajde, hoću te ubiti, hoću više. Tako. Malo više laga, zato što sam na američkom serveru i snimam. Idem malo smanjiti vidljivost. Idemo staviti na normal. Idemo na short, ajde malo bolje. Slijedi. Da ne laga baš toliko. E sad, cilj ovog serijala je preživjeti što duže i nastojat ću sakupiti puni željezni oklop, što je ovdje jako rijetko. I pobjedit ću diva, zombija, da dobijem dijamantni mač. Pošto je sad došlo do promjena, sad kad nekog ubijete ili zombija ili igrača, pojavi se ovaj experience, iako nema nikakve koristi od toga. Jedino vidim ako je neki igrač bio tu i ubio nekoga. To je vjerojatno bug pa će promijenuti. A ne znam to još. Sad, ne vidim nigdje name tag. Ono koje zidove da vidim neće ime. Dakle, izgleda da sam sam. Dobro, zombi su uvijek tu, to bez daljnjega. I ova ljudi, ako netko od vas isto igra MindZ često, meni je ovo super mod, igram svaki dan. Ako igrate, slobodno mi napišite u komentaru ili pošaljite privatnu poruku i recite da hoćete igrati sa mnom. Pa ćemo se dogovoriti preko Mumble chata, da pričamo, igramo, pa možda budem i snimao.
O, super, kameni mač. I prazna boca. Uvijek volim imati dvije flaše vode. Evo vidite ovaj sada što piše ovdje, server. Inače se spojim na taj server. I na to imate puno soba. I ako igram recimo na europskom serveru 1, onda budem u sobi 1. Pa ako igrate vi možete doći tamo, možete pričati sa mnom. Pa možemo čak i snimati, to jest ja ću snimati. A, čuo se neko je lupio negdje nešto. Da nije neki igrač došao. Je, evo ga. Ne. Nije me vidio. Ima chain oklop. Ne smije me vidjeti, inače će me ubit. Ne, sad ću privući pažnju njegovu. Dobro, nije mi služio još. Penji se gore. Idem ja van. Ne. Vidi ga. Kako me vidiš? Moram ići van. Da me ne bi još napao. Aaaa, krvarim, krvarim. Dobro. Ne, ubit će me. Aaaa, sad sam se zeznuo. Aaaa. Daj. I opet me ubiše. Da mi ne ide na ovom američkom serveru. Dobro ljudi, nema veze, ajde. Desi i to da umreš odmah na početku kao ja. Udong. Al pošto mi laga na ovom američkom serveru, nastavit ću snimati na europskim. A tamo mi dosta dobro ide. Iako nema velike razlike, igrači su i vamo i tamo bude puno servera, ali nekako mi tamo bolje paše. Ovo je sljedeći zoom chatu. Nije ga nestoje. Čim sam rekao zoom chat odmah nestade. Ninja boy. Vidi ga vrijeđa, ga napiše you jerk. Sad ću dobiti šamar. Kako ga možeš vrijeđat? Da, nadam se... Šta piše scope? Yes. Ček, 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 ček. A jeba to ovaj ninja boy što me bio napao sada. Pa i njega su ubili. Eto ti sad na... Kao ti ovaj tim, ali gađu mi sa strijelom, možeš smislit. Ljudi, nadam se da vama bolje ide sada Mine Z, nek što je meni u ovoj epizodi išlo. Inače je puno bolje ide, ali ne znam šta mi je sad ovo bilo. Možda trema od snimanja, nisam dugo snimao, ne znam. Mi se vidimo onda u idućem pokušaju da dođem do željeznog oklopa i dijamantnog mača. Vidimo se. Pozdrav!